Sjećate se ovih tonova? Bila je to nedavna kampanja za Duo Protect, jedinstvenu kombinaciju oročene štednje u Zagrebačkoj banci i police Allianz osiguranja od nezgode. Suradnja Zagrebačke banke i svjetski poznatih čelista sada se nastavlja osnivanjem zaklade Hauser Šulić. Svoj uspjeh Luka i Stjepan žele podijeliti s talentiranim mladim glazbenicima i omogućiti im kupnju prvog instrumenta. Savjetovali bi da budu ustrajni i da rade to što rade sa strašću i sa srećom i da su uporni i da uživaju u životu. Nikad ne smijemo odustati od svojih ciljeva i snova, pogotovo ne zbog financijskih razloga, i zato i radimo ovu akciju da ljudi mogu ostvarivati svoje snove. Zaklada će se osnovati početkom sljedeće godine, a svoj će račun imati u Zagrebačkoj banci, koja će biti njezin prvi donator. Banka je također partner njihovog velikog koncerta koji će se održati u Lisinskom 21. prosinca. Dođite i doživite snažnu energiju muziciranja Luke Šulića i Stjepana Hausera i sljedeće godine podržite zakladu za talentirane mlade glazbenike, te budite dio neobične priče o svjetskoj slavi koja je došla preko noći, ali s puno truda i zasluženo. Vidimo se u Lisinskom 21.12. u 8 sati. Na večer.